teško je pronaći mesto na plaži u popularnim grčkim letovalištima mnogi su jedva dočekali letovanje nakon pandemije covida ali i uprkos ratu u ukrajini izgleda da će biti zaista dobra godina jer ljudi su izludjeli zbog koronavirusa i željeli su izaći i zabaviti se pobjeći na odmor i od zaključavanja imamo mnogo turista hoteli su puni kao i restorani i ne samo na severu grčke Poraz broja noćenja stranih turista se širom zemlje Tri godine ranije u Grčkoj je boravilo 20,9 milijuna stranih turista. Grčka ove godine očekuje da će po broju turista prevazići rekordnu 2019. godinu. To će za budžet Grčke značiti mnogo jer svaki 5 euro dolazi od turizma. Ovog juna Grčka je zabelažila 30% više turista nego pre tri godine u istom mesecu, a u prvih pet meseci promet na grčkim aerodromima bio je veći za čak 377 100 nego u istom periodu 2019. godine. Strah da će rat u Europi poremetiti prihode od turizmu u Grčkoj nije se pokazao realnim i turistički para, para Rat između Rusije i Ukrajine nas je malo uplašio, ali kako brojevi pokazuju, danas to nema utjecaja jer su veoma visoki za cijelu Grčku. Rekao bih da je rusko tržište veoma dobro zamijenjeno evropskim. U Grčkoj, osim turiste sa Balkana, računaju i na klijente iz cele Europe, ali tradicionalni turski turisti ove godine izostaju zbog, kako kažu, problema u turskoj ekonomiji. Uspjeli smo zamijeniti to tržište evropskim. Važno je imati mnogo različitih tržišta u turizmu. Iako smo uspjeli pokriti rusko tržište, nadamo se da će rad završiti i da ponovo imamo turiste iz Rusije i Ukrajine. Grčka je pre pandemije u 2019. godini ostvarila prihod od oko 18 milijardi eura Zoran Kosanović, Al Jazeera, Solun.